Dakle, idemo. Poštovani gledatelji, Dubrovnik TV Neta, još jedni susreti utorkom su ispred vas. Naša današnja gošća je Nikolina Trojić iz Županijske gospodarske komore, viša stručna savjetnica. S njome danas razgovaramo o zaštiti privatnih podataka, novoj uredbi koja je na snazi od 25. svibnja i u Republici Hrvatskoj. Nikolina, dobro nam došli. Hvala lijepo što ste me pozvali. Dakle, već sam rekla, 5 godina je u Europskoj uniji su zapravo trajale pripreme na ovoj novoj uredbi o zaštiti osobnih podataka. Pa ako nam možete zapravo za početak samo reći što nam ona donosi i zašto se ona uopće počela primjenjivati. Je, evo, kao što ste rekli, dugo se pripremala uredba, njezine odredbe, iz jednog razloga što je zapravo svi mi zajedno smo stupili u jedno digitalno društvo. I znate i sami da ima jako puno nepoznanica, jako puno prostora koje do sada još nismo imali priliku upoznati, a isto tako je i puno prostora za određene malverzacije sa našim podacima. To su sve razlozi zašto je zapravo Europska unija odlučila sveobuhvatno pristupiti tom problemu i pronaći načine, modele, regulacije i upravljanja podacima, a zapravo sve u svrhu zaštite svojih građana. Jeli, 500 miliona građana na razini Europske unije je osnovni cilj ove uredbe. Primijetilo se da su glavni serveri zapravo najčešće u Americi, društvene mreže, svi ostali operateri uglavnom serveri imaju u Americi i veliki broj nekih zlouporaba se događao iz tog smjera i Europska unija odlučila zapravo odrediti standarde. Nema problema, možemo sudjelovati na svim mrežama, na raznim portalima i ko zna čemu, ali postoje načini ponašanja, načini kako ćemo se rukovoditi sa podacima i kako će onaj drugi s druge strane rukovati s našim podacima. I tako je nastala i ova uredba, dakle ona je evo stupila na snagu prije par dana i zapravo osnovni cilj je zaštititi građane Europske unije, tvrtke, subjekte, institucije, svih nas zajedno. Evo, kao što sam rekla, glavni razlog je digitalizacija društva. Dakle, to je ujedno, moglo bi se reći, odgovor Europske unije sve agresivnijim mrežama koje nam dolaze iz Amerike na neki način? Pa, ne možemo baš reći samo iz Amerike, te mreže će rasti i bit će ih iz svakog dijela svijeta, ali u ovom trenutku su zapravo najviše iz Amerike i mislim da izazov danas svima nama koji se približavamo internetu, koji stupamo u digitalno društvo, znate i sami kod plaćanja, danas manje više svi idemo sa karticama, to je digitalni bank marketing, plaćanje raznim karticama, vi ostavljate svukuda svoje podatke. Mi smo svakodnevno suočeni sa raznim klikovima, linkovima, da bi se negdje registrirali, došli do nekih podataka, morate ostaviti neki svoj osobni podatak. To su sve modeli kako zaštititi, je li? Ali sadašnjim načinom koji je se počeo primjenjivati, na koji način mi zapravo štitimo sami sebe? Na koji način? Pa zapravo sada niko neće moći rukovati vašim podacima bez vaše privole. Dakle, evo, ako je riječ o pisanom dokumentu, vi ćete morati potpisati privolu da ste suglasni da se rukuje s vašim podacima u određenu svrhu. Dakle, morat ćete biti upoznati u koju svrhu će se rukovati s vašim podacima. Također na internetu imate pristup, tu bih zapravo istakla jednu stvar. Tu moramo biti posebno oprezni, jer kod raznih klikova na razne stranice, svaki taj pristup, vi sami dolazite na stranicu. I to je svojevrsna privola, jeli? Vi idete na te stranice, vi klikate, vi uvijek one kolačiće pritiskate. Mm-hmm. Dakle, tu treba doista voditi računa da sami pristajemo na da neko uzima naše podatke i s njima dalje nešto radi, obrađuje. Ali kažem, ova uredba zapravo propisuje kako rukovati sa podacima i koje svrhe. Da li to znači da zapravo onaj drugi nema pravo memoriranja naših podataka? Ne, to ne znači da nema pravo memoriranja, nego je zapravo poanta priče da treba voditi računa čemu služe ti podaci. Postoji jedno istraživanje koje kaže da 80% podataka koje imamo u našim bazama zapravo ničemu ne služe. Mi koristimo možda samo 20% od onoga što smo prikupili. I ova uredba određuje zapravo sada prije svega da napravimo jednu inventuru, da snimimo koji su to podaci koje mi imamo, koji su to procesi kojima mi baratamo, ugovori, sve ono što nam nije nužno za naše poslovanje, što nije
nije nužno u našem odnosu s nekim klijentom, nemamo razloga imati kod sebe. Jer na taj način samo riskiramo da podaci dospiju gdje ne bi smjeli. Dakle, svi bi mi trebali snimiti svoje procese rada i one podatke koji su nam nužni. Trebamo ih držati samo onoliko dugo dok su oni relevantni. Evo primjer, jedan ugovor. Ako vi imate s nekim ugovor, dok se ugovor ne riješi i dok ne prođu sve pravne posljedice tog ugovora, vi zapravo ne biste iza toga smjeli držati te podatke. A u međuvremenu, naravno, podaci su vam nužni za izvršenje tog ugovora. Kod nas je ova nova uredba, čini mi se, donijela dosta problema, ili barem dok se ljudi malo ne isprakticiraju, kod privatnih iznajmljivača. Što ovo znači za njih, a što za hoteljere? Pa ja bih rekla da je zapravo ova uredba digla dosta prašine i ona nije tu donesena da bi nas svima zakorčavala život, da bi nas bolila glava. Ona je tu zapravo da nas nauči ponašati se u ovom globalnom svijetu. Za privatne iznajmljivače ja bih rekla da nije donijela ništa pretjerano nova, isto kao i za hoteljere. Osnovna priča uredbe je da ona ne mijenja nijedan drugi hrvatski zakon. Svaki zakon koji je na snazi sada trenutno i dalje vrijedi. Svaka struka se ponaša prema svom zakonu kao i do sada. Ova uredba samo nadopunjava one dijelove koji nisu propisani tim zakonima. Znači, propisuje one dijelove koji određuju kako rukovati s podacima. Što se tiče privatnih iznajmljivača, naravno da i dalje njihovi gosti su dužni davati njima isprave. Poanta cijele ove priče je kako ti domaćini se rukovode s tim podacima. Da li će oni snimiti osobnu kartu ili putovnicu nekog svog gosta, pa će onda tu snimku držati po kući pola godine ili godinu dana. Ako će li njihovo dijete tu snimku kopirane ili slikane putovnice staviti na Facebook stranicu. Tu je poanta priče. Dakle, da smo odgovorni spram tuđih podataka. Ima jako puno tih nekih podataka do kojih dolazimo koji su doista intimne naravi. To su podaci koji nam služe isključivo samo za onu svrhu. Dakle, gost nam mora dati svoju legitimaciju, mi njega moramo unijeti u e-vizitor, jer je to po zakonu Hrvatske. Mi prikupljamo te podatke za našu statistiku i za prijavu gosta. Ista stvar i sa hotelima. Dakle, oni prikupljaju one podatke koji su nužni za legitimaciju gosta. Onog trena kad gost napusti hotel, napusti vaš objekt, više nemate razloga držati njegove podatke. Nema potrebe da ih držite. Prestao je razlog vašeg odnosa. I u tom dijelu zapravo ova odredba propisuje da se u tom dijelu moramo biti odgovorni, rješava se podataka koji nam više nisu potrebni, nego milati dokumentaciju koja zapravo je samo prijetnja. U uredbi postoji jedna veoma zanimljiva stavka koja se zove pravo na zaborav ili pravo na brisanje. Na što se ona odnosi? Pa evo, imamo jako puno slučajeva gdje, recimo, znate i sami, klinci, mladi znaju često u tom nekom svom naletu buntovništva napraviti neku ružnu stvar i zapravo kad vas netko negdje zabilježi u sustavu, imate policijski dosje, ukoliko nakon isteka roka, znači zastare, nije se riješio taj dosje, ako je on ostao negdje pohranjen na nekom portalu, na nekom USB-u, na bilo čemu, zapravo tom mladom čovjeku sutra u njegovom budućem traženju posla to može predstavljati jednu otegotnu okolnost. Može se reći, pogledaj ti njega, on je tamo sad nešto ili ukrao ili napravio štetu, on je odmah loša osoba. A zapravo to je upravo to, evo, kao što sam rekla, nakon isteka, nakon zastare ne bismo trebali čuvati takve dosjeje. Oni nemaju više smisao. A koji je broj godina da bi nastupila zastara, ili to već postoji definirano? To je definirano zakonom. Znači, uh-huh, svaki proces, uh-huh, u Republici Hrvatskoj ima svoje već definirane godine zastare i procese i rukovanja s tim dokumentima. Dobro, a ukoliko je to objavljeno na nekom portalu, recimo, što se onda događa? Pa sami sad stupanjem ove uredbe ne može biti objavljeno ništa s čim se netko nije složio. Dakle, pravo na zaštitu osobnih informacija. Niko ne smije, ne može se više dogoditi da imamo puno ime i prezime nekoga u javnosti i da ga se optužuje za nešto, a pogotovo ako nije dokazana krivnja. Ja? To je i prije već bilo, mm-hmm, slučajeva da ne smijete iznositi imena prije nego što mu je nešto dokazano. Inicijali? A to bih ipak trebalo provjeriti sa Agencijom za zaštitu osobnih podataka. Mislim da će se policija definitivno mora uskladiti s ovim zakonom. Što je sa djecom i zaštitom njihovih osobnih podataka? Kroz ovu direktivu se velika pažnja posvećuje na djecu i naravno tu prvenstveno najveću odgovornost imaju njihovi roditelji, ali oni su njihovi skrbnici i definitivno su oni prvi koji trebaju voditi računa o tome gdje njihova djeca pristupaju, s kojih uređaja i gdje ostavljaju podatke, a s druge strane i tko se sve bavi s njihovom djecom i na koji način. Postoji čitav niz nekih metoda privole gdje, recimo, će roditelji morati i u školi davati privolu da djeca se slikavaju, da djeca sudjeluju na određenim skupovima, da se objavljuju
napreduju njihovi rezultati i tako dalje. Zapravo je uvijek u svim tim slučajevima će biti potrebna privola roditelja. Čini mi se da ovo sve skupa malo rasteže postupak od kad se nešto želi do te realizacije. Evo, spomenuli ste školu, ali mislim da je to i sada slučaj. Upravo tako. I s vrtićima. Upravo tako. Zapravo mislim da ovo neće ništa posebno promijeniti. Mm-hmm. Oće u početku, dok se možda ne naviknemo, mm-hmm. postojaće neki obrasci, načini, metode funkcioniranja. Za početak će nam biti uvijek nekih upitnika što trebamo, kad trebamo, ali ja sam uvjerena nakon pola godine, godinu dana da će to biti sastavni dio naših života i da neće biti neki posebni problema. Jednostavno, kada dobro planirate i u stvari unaprijed znate što vam je činiti, na vrijeme se organizirate. Mijenja li ovo nešto u poslovanju banaka prilikom izdavanja recimo kredita? Pa evo, recimo, imali smo primjer na ovom predavanju koje se održalo u Dubrovniku. Dakle, predavač je rekao da svak od nas kao fizička osoba ima pravo zatražiti od svoje banke da mu da ispis kad je tko i u koje svrhe pristupao njegovom računu. Dakle, mi kao vlasnik našeg računa imamo pravo znati zašto je netko provjeravao naš račun i u koje svrhe i kad se to dogodilo. Tako i sa svim ostalim bankarskim poslovima. Mi smo ti koji odlučujemo što netko smije znati, što ne o nama. Čini mi se da je dosta veliku prašinu digla informacija koja se pojavila, to je da roditelji moraju tražiti odobrenje svoje djece da bi pogledali njihove ocjene. Je li to baš tako? Pa evo, pojavile su se u javnosti oprečne izjave oko toga. Imamo s jedne strane stav da definitivno roditelji moraju tražiti od djece odobrenje da smiju provjeravati podatke, a s druge strane imamo i informaciju da zapravo roditelji do 26. godine imaju pravo, ukoliko financiraju svoje dijete, oni imaju pravo uvid u njegove ocjene. Ja bih pozvala sve roditelje koji su koji imaju upitnik, koji su u dilemi, da provjere s Agencijom za zaštitu osobnih podataka, ali meni nekako osobno se čini logičnim da ukoliko je roditelj odgovoran i želi dobro svom djetetu, mislim da nijedna uredba i nijedan zakon Europske unije nije baš toliko nelogičan da bi tako nešto dozvolio da zapravo roditelj koji skrbi za svoje dijete odgovoran je za njega, pa da nema uvida u ono što mu dijete radi. Kažem opet, za mišljenje se obratite agenciji, ali mi se malo ta informacija čini nelogičnom. Što je sa tom provjerom i zaštitom privatnih podataka u sferi rada policije i pravosuđa? Što će se tu promijeniti? Pa evo, ostaje da vidimo. Dakle, kao što sam rekla, svi ćemo mi u svim strukturama morati napraviti analizu našeg poslovanja da vidimo gdje to baratamo s određenim podacima i da zapravo promijenimo načine funkcioniranja u smislu da podaci ne izlaze u javnost ukoliko nemamo privolu ispitanika. Ispitanik je onaj čiji podacima baratamo. Jeli? Tako da i policija će svakako morati se ustrojiti prema uredbi na način da onaj čije podatke iznose, s čijim podacima baratamo, je suglasan da ti podaci smiju izaći u javnost na način na koji je do sada izlazilo. Kada mislite da bi zapravo sve moglo saživjeti u onom opsegu koji je planiran? Pa ja mislim da će ova uredba rasti i zapravo stasati kako i naše društvo bude išlo sve više u taj digitalni svijet. Mislim da će se i ona definitivno mora mijenjati i prilagođavati. Mi sad imamo informacije koje imamo i saznanja koja imamo i ona je pokrila taj dio. Međutim, internet je toliko područje koje nam tek preostaje za vidjeti šta će tu sve biti na dispoziciji, koje su sve mogućnosti, i u tom dijelu mislim da će i uredba se ravna prema tome. Koliko mislite da su ljudi uopće svjesni te činjenice, kuda sve i kamo idu njihovi ti privatni podaci? Jesu li zbog toga opterećeni? Ja mislim da zapravo mi jako malo znamo kuda naši podaci idu. Opterećeni jesmo jer nekako intuitivno osjećamo da netko upravlja našim podacima, zato što ako ste ikad klikli na internetu, tražili neki podatak ili neku proizvod ili uslugu, vjerojatno ste imali situaciju da nakon toga narednih pola godine ili godinu ili sve ove godine vam šalju promotivne neke letke i klikaju oni mali prozorčići sa strane, nude proizvod koji ste jednom tražili. Dakle, naš su profilirali. Jel? Svaki naš klik, svaki naš odlazak na internet, bili smo izloženi profiliranju i događalo se da je neko zloupotrebljavao te naše podatke, naše klikove, unošenje naših osobnih podataka na način da je te naše preferencije prodavao nekoj drugoj firmi koja nam je onda nudila usluge upravo prema tim našim preferencijama.
Zapravo je sad je zabranjeno profiliranje i prodavanje tih naših profila. Mi sami imamo pravo birati što želimo, a ne da nam neko drugi šalje i nudi nešto što mi nismo tražili. Mislite da ćemo na taj način koliko toliko postići ponovnu kontrolu nad svojim životom i nekakvim afinitetima? Mislim da ćemo pokušavati uspostaviti kontrolu, a oni će pokušavati tu kontrolu maknuti, ali u svakom slučaju je opet naglasak na to da vodimo računa i mi prvenstveno sami moramo voditi računa kud klikamo. Ja znam da, mislim, ja sam sama suočena s tim da jako puno puta pokušavamo ubrzati proces, svi smo u gužvi i želimo što prije maknuti sve puste kolačiće, sve puste barijere da bi došli do konačnog cilja. Ali sve one upute i sva ona mala slova morali bi pročitati ako želimo znati šta se s našim podacima događa. Na koncu konca mi smo odgovorni za sebe. A što je sa sankcijama? Pa evo, to nam preostaje za vidjeti. Dakle, sankcije jesu propisane kazne. Ako vas Agencija za zaštitu osobnih podataka ili netko ko vas kontrolira uhvati da ste u prekršaju, dobit ćete kazne. Ali ja se ipak puno više bojim onoga ako vi nečije podatke koristite nekontrolirano i s njima zloupotrebite ih, onda taj netko ima pravo vas tužiti. A onda je tu, pustite samo mašti na volju šta sve može biti. Zavisi koliko dobrog odvjetnika ima. Da. Dobro, što bi bila vaša zapravo nekako poruka za kraj ljudima koji nemaju vremena iščitavati sve te silne sad tekstove i sadržaje koji se javljaju po portalima? Što je osnovno o čemu trebaju voditi račune? Pa evo, zapravo ništa njihovo ne može biti objavljeno ako sami to ne žele. Dakle, niti slike, osim na javnim okupljanjima, niti njihovi osobni podaci. Ukoliko primijete da neki su podaci njihovi negdje gdje ne bi trebali biti, svakako savjetujem da se obrate tome koji njihove podatke izložio i da zamole da se ti podaci maknu. Mi, dakle, sada imamo jednu super situaciju gdje možemo snimiti stanje. Kao što znate, svi smo sada na mailovima dobili određene privole da potpišemo. Sad nam je ovo super prilika da uvedemo malo reda, da napravimo inventuru s onim što želimo dalje primati, što ne želimo i da snimimo gdje naši podaci su trenutno stavljeni, a da mi ne želimo da tamo budu. Dakle, i tu možemo riješiti problem. Što znači ovo što ste rekli, fotografiranje na javnim okupljanjima, što znači javno okupljanje, općenito neki javni prostor ili? Pa da, dakle, svaki koncert, svaki događaj koji je prijavljen kao javno okupljanje, apsolutno nije zabranjeno fotografirati, nije zabranjeno fotografirati niti djecu, niti ikoga koji je došao, jer je on samim svojim dolaskom potvrdio da želi biti dio tog skupa, da želi biti u promotivne svrhe snimljen, slikan i tako dalje. Na cesti? Na cesti, naravno, ne bi vas smio niko fotografirati bez vaše privole. Dakle, pred medijima je vrlo uzbudljivo, tako bismo mogli reći, vrijeme sa onim našim špicama i ostalim. Vi ćete morati da sa obrascima privole okolo i tražiti da vam potpišu. Da, puno hvala na ovom razgovoru. Poštovani gledatelji, hvala što ste bili s nama. Vjerujem da smo uspjeli barem malo rasvijetliti što je sve donijela ova nova uredba Europske unije o zaštiti privatnih podataka. Do sljedećeg utorka vas srdačno pozdravljam.